A mi nastavljamo emisiju Veterani mira, poštovani gledatelji, još jednom zanimljivom temom. Naime, sutra 27. lipnja, dakle u nedjelju, branitelji Zagrebačke županije obilježavaju svoj dan. Dan branitelja Zagrebačke županije. Podsjećamo, samo s područja Zagrebačke županije, diljem Hrvatske, na svim ratnim bojištima sudjelovalo je preko 27.000 hrvatskih branitelja. Kako danas žive, kako se rješava njihov status, kako se rješava njihova skrb, o tome ćemo razgovarati s mojom gošćom. Lijepi pozdrav i dobar dan želim gospođi Kseniji Čuljak, pročelnici Upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i hrvatske branitelje Zagrebačke županije. Pozdrav još jedno. Eto i vama isto srdečan pozdrav vašim gledateljima i hvala što ste me pozvali u ovu vašu emisiju. Kažemo, evo sutra branitelji Zagrebačke županije obilježavaju svoj dan, to je dan 27. lipnja. Da čujemo kako su izabrali taj dan. Pa odlukom Skupštine Zagrebačke županije proglašenje 27. lipnja danom hrvatskih branitelja Zagrebačke županije i on se obilježava već od 2013. godine. Počelo je sve na Pokupskom prvo obilježavanje, kasnije, obzirom da Zagrebačka županija ima u sastavu 9 gradova i tendencija je Zagrebačke županije da se svake godine u drugom gradu obilježava Dan branitelja, tako da smo prošli već obilježavanje u Samoboru, Jastrebarskom, Svetoj Dugom Selu, Vrbovcu, Zaprešiću, Velikoj Gorici. Nadam se da nisam još nekoga izostavila, ali evo, pandemija nas je zatekla. Prošle godine smo trebali biti u Ivanićgradu, pa se nadamo u neko dogledno vrijeme, kad novo normalno stane, da ćemo imati u punom obimu Dan branitelja u Ivanićgradu. Dakle, ove godine, evo, nažalost, kao što ste rekli, prošle godine sve se obilježavanja i 30. obljetnica Domovinskog rata i svih drugih se obilježavaju u skladu sa epidemiološkim mjerama, tako će sutra biti na ovome obilježavanju. Da ćemo sad ovako podatke, kako se odvija skrb za branitelje na području Zagrebačke županije, kakav je njihov status, kakve sve programe imate u rješavanju njihovog statusa? Evo, prije svega, htjela bih napomenuti da su se od 1.1.2020. godine uredi državne uprave u županijama spojili sa županijama i u tom trenutku Zagrebačka županija, kao i sve županije u Hrvatskoj, preuzimaju dio poslova, preuzimaju službenike i poslove koji se bave pitanjima hrvatskih branitelja. U tom pogledu, dakle, pratimo Zakon o hrvatskim braniteljima i odlučujemo i o njihovim pravima, da li su to materijalna prava, da li je to obiteljska invalidnina, da li je to pravo na naknadu nezaposlenog branitelja, da li je to osiguranje zdravstvenog osiguranja, da li je nabava besplatnih udžbenika, pravo na ukop, grobno mjesto, pravo na ukop pod vojnim počestima. I to je niz prava upravo koje iz tog zakona proizlaze, koje smo mi evo preuzeli i službenike i poslove, i te poslove danas se u županijama obavljaju. No, ima i onih prava koje vi rješavate u okviru županije. A koja su to prava na koja oni imaju pravo? Pa evo, mi kao županija osiguravamo sredstva za projekte i programe hrvatskih branitelja i htjela bih naglasiti evo da smo protekle 4 godine, računajući ovu 21. godinu, za projekte i programe koje prate braniteljsku populaciju osigurali 5,3 miliona kuna. Naime, mi sudjelujemo u financiranju njihovih projekata i programa koje udruge proizašle iz Domovinskog rata provode kroz svoje udruge. Svakako bi tu htjela naglasiti i besplatno liječenje hrvatskih branitelja, ali i udovica poginulih hrvatskih branitelja unazad 2 godine u specijalnoj bolnici Naftalan. Tu su razne jednokratne novčane pomoći, komemoracija Trokutnovska, obilježavanja obljetnica i ono što isto je vrlo bitno, da Zagrebačka županija ima svoj odbor za hrvatske branitelje koji se imenuje i vezani uz mandat župana i oni su upravo tijelo koje predlaže županu i politike koje prate braniteljsku populaciju. Iz ovoga svega što ste rekli, da se zaključite zapravo da je, što se tiče bar branitelja Zagrebačke županije, njihova prava koja proizlazi iz Zakona o hrvatskim braniteljima i prava koja im Zagrebačka županija još dodatno daje, dakle, da se zaokružena, da tako kažem, jedna cjelokupna skrb.
Pa je, uvijek, ovo je za sada to, uvijek može puno i više, zato mi imamo i odbor za hrvatske branitelje koji evo, upravo kreira te politike koje su orijentirane kako i prema hrvatskim braniteljama, tako i prema obitelji, uvijek postoji prostora za nadogradnju, suradnja sa braniteljskim udrugama je izuzetno dobra i naravno da nam je stalo da vodimo jednu posebnu brigu o toj populaciji. Da, evo nekoliko puta se istaknuli suradnju sa braniteljskim udrugama, oni vam zapravo daju, imate tu povratnu informaciju od njih, je li tako, ono što bi bilo bitno za rješavanje njihovog statusa? Pa imamo, uglavnom je to suradnja koja je vrlo izuzetno dobra, dakle u nas jedan dio se raspravlja i kroz odbor za hrvatske branitelje, ali imamo individualne razgovore, pratimo ih u sufinanciranju njihovih projekata i programa koji se obično, i mislim da je to neobično važno za braniteljsku populaciju, na taj način ipak oni žive jedan dio društvenog života, rješavaju svoje probleme. Mnoge udruge se bave organizacijom sportskih susreta, natjecanja, ali ima udruga koje se bave i psihosocijalnom podrškom, likovnim radionicama, glazbenim radionicama, a ima i udruga koje evo vrše edukaciju mladih naraštaja. Tu bi svakako htjela spomenuti 151. Samoborsku brigadu, ne samo zato što ja dolazim iz Samobora, živim u Samoboru, nego i zaista pratim niz godina i oni rade jedan izvrstan i hvale vrijedan program i to sa Institutom za povijest, sa doktorom Ragužom, gdje upravo mlade naraštaje, osnovnoškolce i srednjoškolce, osim učionici kad predaju satove povijesti iz Domovinskog rata, vode i na sam teren, na zapadnoslavonsko bojište, gdje tada zapovjednici i branitelji imaju prilike tim mladim generacijama objasniti što se to događalo 90. godina na području Republike Hrvatske u svezi Domovinskog rata. Dakle, to je samo jedan od programa koji ističete, a zapravo pratite i financijski i na svaki drugi način sve programe koje nude braniteljske udruge. Na neki način imate zapravo kompletan pregled rada i djelovanja branitelja na području Zagrebačke županije. Imamo, mi smo često njihovi gosti, obzirom da ih sufinanciramo i pratimo kroz to sufinanciranje. Često smo i gosti na tim akcijama koje imaju, događanjima. Dakle, ono sve što prati projekt ili program neke udruge koja je prijavila na natječaj, mi se kasnije, dakle, pratimo kroz godinu kako ide realizacija i uvijek stojimo na raspolaganju. Evo, da. Prema podacima, nažalost, sve veći broj branitelja koji umiru, branitelji relativno mladi u 50. godinama, podaci kažu da je daleko veći broj smrtnosti branitelja od ostale populacije u Hrvatskoj. Kada smo analizirali i gledali vaše programe i projekte, imate dosta razvijenu to i socijalnu skrb, a i skrb, zdravstvenu skrb za branitelje. Pa evo, obzirom da je nekako sistematski pregledi koji su uvedeni unutar par godina ipak u nadležnosti ministarstva, a kako mi iz svojih izvornih sredstava osiguravamo novce i s druge strane mi smo osnivači specijalne bolnice Naftalan, omogućavamo hrvatskim braniteljima upravo liječenje medicinskom rehabilitacijom u Naftalanu. Program traje 10 dana i ono što je bitno naglasiti da je za krajnjeg korisnika on besplatan. Dakle, cijeli trošak snosi Zagrebačka županija. Kroz 5 godina, uključujući i ovu godinu, u taj program smo uložili 1.750.000 kuna, a ove godine će biti omogućeno liječenje za 120 evo, ovaj, branitelja i mislim ugovor je vrijedan oko 400.000 kuna. Znamo da se radi o starijoj populaciji, to je mnogi, tu su mnogi hrvatski ratni vojni invalidi, mnogi branitelji imaju kronične bolesti i nama je bitno njihovo zdravlje evo kroz ovu medicinsku rehabilitaciju. Evo, vratimo se i ovom sutrašnjem obilježavanju obljetnice, 30. obljetnice početka Domovinskog rata i Dana hrvatskih branitelja Zagrebačke županije. Program je, kao što sam na početku rekla, je ipak u skladu sa ovim epidemiološkim mjerama. Evo, vi nas još podsjetite, ne samo to, imate još i sadržaja kojima će se obilježiti Dan branitelja. Da, evo, kada idete organizirati takav jedan dan koji je ove godine izuzetno važan ili je i okrugla obljetnica početka rata Domovinskog u Republici Hrvatskoj, onda znate da i sami morate krenuti nekoliko mjeseci ranije u same pripreme, sukladno toj situaciji od prije par mjeseci, ali i današnjoj, jer je ograničeno
na okupljanje samo na 100 ljudi. Mi smo se odlučili ove godine ipak na drugačiji način obilježiti Dan branitelja iz razloga što na svakom danu branitelja iz prijašnjih godina je bilo i po 500 sudionika i vi ste u vrlo nezgodnoj poziciji, nekom reći vi možete ili ne možete. Dakle, na svim radiopostajama u 9 gradova emitirat će se dakle sutra na sam Dan branitelja emisije gdje će sudjelovati udruge braniteljske, ratni zapovjednici koji će, evo, te emisije će biti posvećene njima, a mi kao županija smo se i odlučili na snimanje jednog polusatnog evo, jedne emisije u kojoj gostuje general Stipčić, general Lucić i jedna naša medicinska sestra koja je sa 23 godine zatečena, radila u bolnici, dječjoj bolnici u Klaićevoj, odazvala se kao dobrovoljka i otišla raditi u Vukovarsku bolnicu, odradila, nažalost, zarobljena, ali evo, hvala Bogu, i razmijenjena i danas radi u Klaićevoj i ono što je nama jako drago, živi u našem gradu na području Zagrebačke županije u Zaprešiću i tome je posvećen taj film, a bit će sutra i visoka izaslanstva koja će na samom mostu u Pokupskom položiti vijenca, odati počest uz kratku molitvu. Gospođa Čuljak, evo, ja se nadam da smo bar u ovom kratkom vremenu uspjeli predstaviti one najznačajnije točke vezane za život i rad branitelja Zagrebačke županije. Evo 30 godina nakon početka Domovinskog rata, a da podsjetimo još jednom, njih je preko 27.000, ta brojka dovoljno govori, sudjelovalo u brojnim postrojbama, u brojnim akcijama, u svim akcijama u Domovinskom ratu. Vama hvala lijepa i što nam ostaje. Čestitka. Eto, ja želim svim braniteljima sa područja Zagrebačke županije sretan njihov dan. I svakako i tome se pridružuje i ekipa emisije Veterani.